Bog se naoblačio. Kažu neki, Bog se naoblačio, pa se pitam, zar tome se čude? Dok nebo je oblačno ne vide, da pljesak on nema za ljude. Zar sebi da je uskratio, što je nižima od sebe darom uzvratio? Život, volju, osjećaje, misli, u biću svom iskusiti svijet pokisli. Bolje ga onda ni ne zvati Bogom, ako je tako. Zamišljam da Bog je samo kamen, bezvoljan kao zvijezdani znamen. Bez ljubavi sila, bez osjećajni plamen. Ako je samo pusta, bezlična energija, onda u njemu je beživotna letargija. A ako, kad želi, voljom intervenira, onda smisao Boga riječ ne bira. Nekome je Bog novac, nekome energija, nekome ništavna sjena. Nekome Bog postane muž, nekome žena. Netko od djeteta napravi idola. Nečiji Bog je nesposoban, kao tebi Allah, da ima sina. Na Bafometa crno vjetar tad miriše, čak se i cvijetak tužno zanjiše. Jadan Bog koji ni jednom u objavi svojoj ljubav ne spomene, od njega samo duša vene. Ako ljubavi nema, idolatrija krene. Zar da se nad tuđincem ne slomi i ne samo naoblači, nego i plače? Ali samo ako je u tijelu, nekome je i u oprosnom jelu. Da zna znati i biti malen, što ga priječi? Bog je velik, ali u djetinjem je veći. Dok magla je majka, a otac je gora, nema ništa nježnije od oblačnog mora. Bog se naoblači kad čuje što kažu. Za kišni dan stavlja mi odjeću najdražu. Nekad se riječ svemoć u glavi rastače. Nekad i nebo kišom zaplače.